Vlada nije reagirala kada radnice 3 mjeseca nisu dobile plaću, sve dok nije došlo do prosvjeda ovdje na Markovom trgu 30.6. Nije reagirala kada su sindikati pokušavali riješiti problem, ubrzati dakle rješavanje problema, ući u komunikaciju s Vladom, a i sad vladajući izgleda da su na godišnjem uopće se ne uključuju u stečajni postupak koji je pokrenut upravo zato da bi se održala proizvodnja. I Plenković i ministar Horvat su obećavali da će se stečajni postupak voditi, znači nakon što je pokrenut tako, da se održi prije svega proizvodnja. Ziranje javnosti u trenutku kada se postavi pitanje što je sa nekom tvornicom, s nekom proizvodnjom, a onda zapravo nastavak business as usual, znači ne radi ništa, da bi se doveli u situaciju da više neće biti moguće išta pokrenuti i da neće više biti moguće održati proizvodnju. Mario Iveković će nešto konkretnije reći i o tome što sada radnice i sindikati koji ih predstavljaju pokušavaju raditi. Razvojni plan, ali država se mora na bilo koji način uključiti i pokazati bilo koje znakove života. I da zaključim, da postoji bilo koja odgovornost ove vlade, ministar Horvat bi trebao odstupiti sa svojeg ministarskog mjesta zbog Orljave, jer je pokazao takvu količinu nesposobnosti i potpune nezainteresiranosti. Je bilo obećan nastavak proizvodnje, odlaze na Zavod za zapošljavanje. Samim time otvorena su pitanja prema hrvatskoj vladi, jer ako se sjećate, prije mjesec i pol dana kada smo ovdje prosvjedovali sa radnicama Orljave, mi smo dobili 2 obećanja. Jedno je da će im biti isplaćene one 3 zaostale plaće, što je učinjeno. Međutim, bilo je dato i drugo obećanje da će se vlada uključiti u proces i da će se pobrinuti da se nastavi proizvoditi u Orljavi. Međutim, u tom dijelu, nažalost, mi ne vidimo apsolutno nikakve aktivnosti iz hrvatske vlade. Vjerojatno je jedan od bitnih razloga godišnji odmor, jer ipak je sada su ljetni mjeseci, a sezona je odlična, pa se treba malo odmoriti. Ali problem je što radnice Orljave se ne mogu odmarati, jer od onih plaća koje su primale nemaju dovoljno sredstava za platiti svoj odmor, a sada im prijeti i dugotrajna nezaposljivost. Možda sam totalno neuki lajk, ali meni je to smiješno, meni to... Žalosno je na prvom mjestu, ali smiješno i jadno. Da se po tvrtki koja posluje, zapošljava 170, a još prije godinu dana 300 radnika, brine ministarstvo za upravljanje nekretnina. Pa evo, to je moja poruka da stvarno bi se morali malo primiti posla. Ja bez obzira na sve apeliram da ispune i onaj drugi dio obećanja, da se pobrinu i da pomognu. Ovo što je Katarina govorila, znači država naručuje veliki broj košulja svake godine i bez obzira što oni pričali, mi znamo da se šivaju izvan Hrvatske. Makar se javljaju proizvođači koji nude kapacitete u Hrvatskoj, pričaju da se sve šiva tu, ali ja mislim da to nije istina. Znači previše imamo informacija iz svijeta tekstilne industrije i znamo da minimalno u Bosni se nešto šiva.